emisiji 5x5 donosimo obilježen završetak obnove Sisačkog doma za starije i nemoćne osobe. U Sisku održan Dan sporta. Grad Sveta Nedelja pomaže rad vatrogasne zajednice. U susret obilježavanju dana općine Lipovljani. U Sisku je svečano obilježen završetak obnove doma za starije i nemoćne osobe. Radovi su završeni u manje od godinu dana, a u iznosu od oko 1.300.000 eura financirao ih je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Uz ministra rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marina Piletića te ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje Ivana Serdara, svečanosti koju su za goste pripremili korisnici doma, nazočio je i sisačko-moslavački župan Ivan Celjak. I formalno je završena obnova zgrade doma za starije osobe u Sisku. Zgrada je oštećena u potresu. Na sreću, prilikom potresa nije došlo do konstruktivnih oštećenja na zgradi, što znači da su korisnici za cijelo vrijeme izvođenja građevinskih radova boravili u zgradi doma za starije osobe Sisak. Izvedeni su radovi na pregradnim zidovima, zatim su isto tako izvedeni građevinski radovi na oštećenim pukotinama, na zidovima, na dijelu krovišta, na fasadi i sada imamo reprezentativnu zgradu u centru Siska. Ovo je velika zgrada, otprilike oko 12.000 metara kvadratnih u kojoj boravi oko 240 naših sugrađana koji su u zlatnim godinama. Sisačko-moslavačka županija i dalje razvija sustavnu brigu o našim starim sugrađanima. Na području grada Siska smo kupili jedan objekt, trenutno izradi projektna dokumentacija, čim bude izrađena projektna dokumentacija, idemo u nabavu za radove i proširit ćemo kapacitet doma za starije i nemoćne osobe Sisak, dakle govorimo o lokaciji na području gradske četvrti Caprak. U Kutini izvodimo radove, također na objektu doma zdravlja, tamo ćemo urediti smještajne kapacitete za naše sugrađane s područja Moslavine. Isto tako smo kupili jednu zgradu na području Petrinje i nakon izgradnje nove zgrade doma zdravlja i taj ćemo prostor urediti za naše starije sugrađane. Za područje Glina smo raspisali nabavu za izgradnju kuća. Dakle, u planu nam je i za doma, odnosno zgrade doma za starije osobe Glina, izgraditi 74 kuće, dakle imat ćemo umirovljeničko naselje na području grada Gline. Isto tako umirovljeničko naselje planiramo izgraditi i na području grada Petrinje i na području grada Siska. Dakle, sustavno vodimo brigu o našim starim sugrađanima. Isto tako bih napomenuo da je prošle godine otvoren dnevni centar u Novskoj na inicijativu našeg ministra Piletića, koji je tada još bio gradonačelnik, naravno u suradnji sa Sisačko-moslavačkom županijom i Domom za starije osobe Sisaka. Što se tiče umirovljeničkih naselja, kako smo ih nazvali, dakle to su objekti koji će prvenstveno služiti našim sugrađanima koji su izgubili svoje domove u potresu, a nakon što se obnove njihovi domovi, oni će ući u sustave naših domova, doma za starije osobe Sisak, doma za starije osobe Petrinja, doma za starije osobe Glina. Najdalje smo otišli s Glinom i za doma za starije osobe Glina imamo zemljište vlasništvo Sisačko-moslavačke županije, mi smo izradili projektni zadatak, dobili smo sve potvrde javnopravnih tijela, raspisali smo nabavu ključ u ruke, imamo otvaranje ponude 18.3. i mi odmah nakon otvaranja ponude, izbor izvođača, krećemo u radove i mi vjerujemo da ćemo te 74 kuće napraviti, opremiti i useliti već ove godine. Više od 2000 djece sudjelovalo je na Danu sporta u Sisku. Mlade sugrađane podržala je i gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček, koja se tom prigodom osvrnula i na projekt Sisak Fit, dugoročni projekt praćenja tjelesnog razvoja djece od vrtićke do mladalačke dobi, koji je grad Sisak pokrenuo prvi u Hrvatskoj. Sportski dani su u Sisku 7 dana u tjednu, ali danas je posebno lijepo budući da su danas ponovno plazma sportske igre mladih u gradu Sisku i mališani iz svih 9 sisačkih osnovnih škola sudjeluju. Vrlo su borbeni, svi žele pobijediti. Zašto? Zato što pobjednici mogu ići dalje u Rijeku gdje ponovno mogu se družiti i sa vršnjacima iz drugih gradova, mogu predstavljati svoj grad, ali zapravo mogu raditi ono što najviše vole, a to je igrati se i biti djeca. Dodatni
Plus je naravno što danas ne moraju u školu, ali šalu na stranu, mislim da masovnost i dugovječnost ove manifestacije pokazuje da se uspjela brendirati u nešto, jednu ozbiljnu priču, kao i sve ostale organizacije i tvrtke koje ih podržavaju. A klincima je naravno uvijek dobra još jedna prilika da pokažu svoje znanje u graničaru i da onda mogu reći moja škola, moj razred je bio najbolji. U zadnjih 10 godina smo napravili veliki iskorak, ne samo kroz ulaganja u sport, kroz zajednicu sportskih udruga, nego i kroz ulaganja u športsko-rekreacijski centar, već i ono što je najvažnije, ulaganje u sportsku infrastrukturu. Da podsjetim, 2013. grad Sisak je imao jedan zapušteni nogometni stadion, drugi je bio u privatnom vlasništvu. Imali smo dakle jedan samo olimpijski bazen, imali smo klizalište koje je bilo već tada opasno po korištenje i sve njegove korisnice koje je radilo samo 3 mjeseca u godini. Sve nas je to ponukalo, znači, na ulaganja koje su dovela do toga da danas imamo zatvoreni olimpijski bazen, otvoreni olimpijski bazen, novu atletsku stazu na nogometnom stadionu, obnovljeni nogometni stadion Metalca, ledenu dvoranu Zibel i sportsku dvoranu Zeleni Brijeg. Tu naravno nećemo stati, nastavit ćemo sa kontinuiranim ulaganjem u sportsku infrastrukturu, jer se pokazalo da kroz to ne samo da se više djece uključuju u sport, nego i onda imamo i prilike ugostiti ovakve manifestacije kao ova danas. Sisak Sport Fit je projekt koji smo zajednički osmislili, zajednica sportskih udruga i udruga kineziologa i športsko-rekreacijski centar, a priključit će nam se vjerojatno i sve ostale organizacije kojima je bitno zdravlje naše djece. Dakle, kad smo već napravili sportsku infrastrukturu i omogućili našoj djeci da se bave sportom, kada smo već uveli healthy meal standard u naše vrtiće i osnovne škole, bilo nam je jako važno vidjeti, dakle, konkretno izmjeriti kako to utječe na njihovo zdravlje i njihov razvoj. Važno je početi već u predškolskom uzrastu, stoga ćemo već od ove godine krenuti mjeriti vrtićance i pratiti ih, dakle, tog jednog malog dječaka ili malu djevojčicu kroz cijelu osnovnu školu i nadam se kasnije kroz suradnju sa srednjim školama i kroz srednju školu, a sve kako bi saznali kako sport, kako prehrana utječe na njihovo zdravlje, na njihovu fizionomiju i kako ih i na koji način usmjeriti u sport koji će biti za njih najbolji. Grad Sveta Nedjelja u sklopu realizacije kapitalnog projekta Razvoj i unapređenje vatrogastva iz proračuna je izdvojio sredstva za unapređenje rada vatrogastva i bolju opremljenost. Tako su gradonačelnik grada Svete Nedjelje Dario Zurovec i predsjednik vatrogasne zajednice grada Svete Nedjelje Ivica Petrović potpisali vrijedan ugovor za nabavu novog vozila. S obzirom evo na dotrajalost određenih vozila, pogotovo evo i nalavnih, a i te jedne, ajmo reći, modernizacije vatrogastva, mi smo odlučili evo u jednoj suradnji i jednom, mogu reći, razumnom i civiliziranom dogovoru praktički evo tu napraviti tu kapitalnu donaciju iz proračuna i naravno u suradnji sa vatrogascima kupiti novo nalavno vozilo. Nadam se evo da će poslužiti maksimalno. Kao što možete vidjeti, kod nas se jako mijenja što oko strukture stanovništva, izgradnje, ali i same industrije, koja postaje dosta izazovna i sve više je i teže i gasiti, a s druge strane, evo, nadam se da će ta dobra oprema spasiti evo puno dečki od, nadam se evo, i od ozljeda i od stradanja, ne daj Bože, i naravno da će pripomoći sigurno oko gašenja tog samopožara. Također, evo, što se tiče naših vatrogasaca i kao zajednica, mislim da su jedan jako dobar uzor, ne samo ovdje tu regionalno, nego bih se usudio reći evo i u cijeloj Hrvatskoj. Dosta često se ide i na dislokacije, mislim da je tu bilo jako puno, pogotovo evo Šibensko zaleđe, pa i aktivno je bilo i čak i kad je bio i potres, tako da u principu mislim da se radi jako dobro. To je dosta dobra evo suradnja bila i oko, ajmo reći, nabavke svake godine evo sa gospodinom Petravićem, vezano pogotovo kad smo se dogovarali od nekakve, ajmo recimo reći, lakše opreme, znači uniforme, recimo to tako, pomoćni materijal, makar je u principu sve to pomoćni materijal, ali na koncu evo sve to jako uredno funkcionira i ovo je samo jedna nadogradnja na sve to skupa. Mi imamo još ambicioznih planova,
od centra za žurne službe i ostalih stvari o kojima bi mogli pričati još sigurno barem sat vremena, no tome evo možemo isto tako jednom drugom prilikom. Mene je iskreno drago da možemo donirati sredstva, pogotovo evo iz proračuna za ovakvu stvar, zato što znam da neće biti uložena uzaludno, nego će to uistinu biti konkretno i bit će istina Bog na korist kompletno. I na koncu evo, zahvaljujem se vatrogascima na svemu, a na kraju evo ovog svog kratkog izlaganja zahvaljujem se na ovom dobrom videu koji sam vidio prije koji dan. Naravno da me to jako raspoložilo. Evo, kao što možemo vidjeti, nisu samo ovaj vatrogasni talenti, nego i plesni. Eto, hvala vam puno dečki, ako bilo koji način mogu pomoći kao gradonačelnik, kao čovjek, evo ja vam tu stojim uvijek na raspolaganju. S obzirom da evo, baš što se tiče samih tehničkih podataka, manje više sve tu rečeno, naime i zbog povećanja industrije koja čak i bez obzira na postojeću izgradnju je još u najavi oko nekoliko novih evo i tvrtki i proizvodnih pogona, praktički mi moramo to pratiti. Kada recimo gledate kao obični korisnici, pogledajte samo kod proizvoda, tipa kad odete u dućan, koliko je tu sad plastike, koliko je tu sad nekakve gume i koliko je tu nove kemije kad se to recimo zapali. Znači već je tu nekakva promjena u odnosu na nekada i što se tiče gašenja. Znači to automatski mi govorimo i o većoj količini i izolacijskih aparata, znači od svega toga što god može zaštititi vatrogasce. Odjela, više ni odjela ne mogu biti kao što su bila nekada, nego moraju ipak biti modernizirana. Znači same te čizme, znači svaki taj detalj se treba u principu ovaj gledati. Iskreno, ja nisam bio niti toga svjestan, ali hvala Bogu, evo, dečki su me fino educirali, moram priznati, makar sam prošao samo osnove, tu treba biti ovaj pošten. Dobra je stvar što imamo jednu dobru sinergiju i profesionalaca i dobrovoljaca i ljudi koji su dobrovoljci pa sa bogatim iskustvom evo u privredi poput Ivice, pa onda i ljudi koji evo su aktivni u svim područjima, pa ajmo reći da svi zajednički nekako radimo ovaj, na toj svijesti. I logično je, s obzirom kako se grad širi, kako se proširuje industrija i kako dolazi stanovništvo, naravno da su potrebe veće. To je sasvim evo i logično. Meni je drago što mi možemo financijski to pratiti na jedan pravi način. S time da koliko god to zvučalo, ovo je neobično. Ja uvijek preferiram bolje da se više fešta i da se više druži nego da je intervencija. Nekako imam dojam da i fešta i intervencije prate jedno drugo. Valjda nam je to i neka vrsta ispušnog ventila nakon, evo, imali smo i sad nedavno nekoliko požara koji su bili dosta grdi, ali evo, srećom što su dečki mogli reagirati i mislim da je tu bilo jako, jako lijepih pomaka, pogotovo evo i oko tehničke same izvedbe i oko reakcije naših vatrogasaca. Mi ćemo se potruditi to maksimalno pratiti, evo nadam se evo da ćemo i tom jednom razgovoru što sa državom, što sa županijom uspjeti doći do javne vatrogasne postrojbe. Mi ćemo se pobrinuti da napravimo sve što god možemo od uvjeta za tako nešto, pa ako se otvori prilika na državnom ili županijskom nivou, super, ako ne, ako ništa drugo, možemo se osjećati sigurnije nego prije. Općina Lipovljani ovih će dana obilježiti Dan općine. Tom prigodom nagradit će osobe i udruge koje su doprinijele promociji Lipovljana izvan granica općine, a bit će to prigoda i da se vodstvo općine pohvali projektima koje planiraju realizirati u ovoj godini. O tome što se od projekata planira u ovoj godini, više smo doznali od načelnika općine Nikole Horvata. Rekli smo evo da ćemo ovu godinu se posvetiti što se tiče komunalne infrastrukture više nogostupima nego samim cestama, s obzirom da su evo u lošem stanju, a da smo u zadnjih 5-6 godina zaista intenzivno obnovili većinu cesta što županijskih što lokalnih, tako da imamo evo jedan nogostup u dužini 600 metara u Sajmišnoj ulici, kompletna rekonstrukcija, bit će nešto i širi nogostup nego inače u vrijednosti nešto malo manje od 100.000 eura. Zatim imamo i rekonstrukciju nogostupa u ulici Braće Radić, jedan zahtjevni projekt, cijeli nogostup je dužine 1200 metara i zbog toga smo ga podijelili u dvije faze, jer ukupna vrijednost, procijenjena vrijednost radova je više od 500.000 eura,
s obzirom da se ne radi samo o nogostupu, već i o usputnim radovima poput sanaciji i zacjevljenju kanala za oborinsku odvodnju, izradi slivnika, koji su preduvjeti da bi se mogli izraditi kvalitetna staza. Stoga smo podijelili to u dvije faze, ova je vrijedna 200.000 eura, evo pripremamo javnu nabavu, a početak radova očekujemo svakako do ljeta. Ono što možemo spomenuti kao jedan od najvažnijih projekata, ne samo u ovoj godini, već i u posljednjih nekoliko godina, je svakako izgradnja novog dječjeg vrtića u Lipoljanima sa jaslicama koje su evo neophodne za naše stanovnike, odnosno za djecu. I možemo reći evo sa ponosom da je upravo stigla i odluka iz Ministarstva znanosti i obrazovanja, odluka o financiranju, dakle gdje je projekt odobren i gdje će se u ovoj fazi financirati sa sredstvima Europske unije u iznosu gotovo 800.000 eura, odnosno to je nešto više od 5,6 milijuna kuna. Svakako jedan veliki doprinos u realizaciji ovog projekta, iako je vrijednost njegova zbog inflacije, zbog povećanja cijena materijala, sirovina i usluga narasla višestruko, dakle tu se radi o 2,5 milijuna eura sada, dakle procjena vrijednost. Ali ono što je pozitivno, evo da je ministarstvo otvorilo mogućnost za dodatna sufinanciranja tog projekta, što putem tog ministarstva, što putem ostalih fondova, tako da se svakako nadamo evo povlačenju i dodatnih sredstava osim ovih 800.000 eura, kako bi mogli zatvoriti cijelu financijsku konstrukciju. Svakako nama će to biti jedan veliki projekt koji će osim dakle novog adekvatnijeg smještaja i samih jaslica značiti i nova zapošljavanja, prije svega zbog jaslica, tako da evo ima više struko benefita ovoga i vjerujem da u ovoj godini ćemo uspješno sprovesti javnu nabavu. Osim tih projekata, naravno nastavljamo i suradnju sa Županijskom upravom za ceste, gdje ćemo u iznosu gotovo 300.000 eura obnoviti dionicu Županijske ceste kroz Kraljevo Veliku, odnosno Gradine, u duljini gotovo 2 km. Javna nabava je već raspisana, dakle raspisao je ŽUC i očekujemo ubrzo ugovaranje radova i vjerujem na samo proljeće već i početak radova. Osim evo ovih malo većih projekata ima naravno i puno onih manjih na koje sad nećemo posebno spominjati, ali ono što treba izdvojiti su pojedini programi koji nam slijede, a to je prije svega jedan program koji smo pripremili za sljedeću sjednicu općinskog vijeća, a to je program sufinanciranja ugostiteljstva, odnosno za povećanje i proširenje ugostiteljske djelatnosti. Prije svega to se odnosi na smještane kapacitete, ali i na pripremu hrane i posluživanje. Cijeli program je za ovu godinu planiran u vrijednosti gotovo 40.000 eura. Ono što treba spomenuti je i povećanje iznosa za uskrsnice i božićnice. Sad su aktualne uskrsnice. Osim što smo povećali iznose i prag, dakle, za naše umirovljenike, iznosi će sada biti, dakle, uskrsnica od 30 eura i od 45 eura. S time da smo, evo, osim umirovljenika, u ovaj program uključili za ovu godinu i sve osobe s područja općine Lipoljani koji su stariji od 65 godina, a koji uopće nemaju primanja. Imamo dosta suradnje i sa mjesnim odborima. Evo u Hrivaju ćemo ove godine otvoriti i prostoriju za mlade, potpuno adaptirani, rekonstruirani prostor i opremljen i sa zabavnim sadržajima poput biljara, stolnog nogometa i svega ostaloga što ide. Tako da evo radimo projekt za istu namjenu tako i za Piljenice. Vjerujem da ćemo na taj način riješiti prostor i u Kraljevoj Velikoj, tako da u svakom mjestu evo imamo jedan takav prostor za prije svega i mlade, dok paralelno kažem razmišljamo i o pomoći i onima najpotrebitijima, a to su prije svega stanovnici treće životne dobi. Naravno programi poput sufinanciranja radnih bilježnica i udžbenika ostaje i dalje po istom modelu, možda čak i sa malo većim voucherima. Sve u svemu, dakle, očekuje nas puno toga ove godine i evo vjerujem da uz pomoć, kažem prije svega
raznih izvora financiranja, da ćemo uspjeti sve izrealizirati.